Prvi svezak trodjelne monografije o katedrali Svete Stošije u Zadru. Monumentalno je djelo autora doktora Pavuše Vežića. Knjiga u izdanju Zadarske nadbiskupije nastala je na poticaj zadarskog nadbiskupa Želimira Puljića, a svečano je predstavljena u Zadarskoj prvostolnici uz njegov 75. rođendan. U zidovima još uvijek su impregnirane molitve. Katedrala je projekcija, vizualizacija naših vjerovanja, naših strahova, cijele zadarske povijesti. Koliko se puta ovdje molilo za svih mogućih nevolja, nedaća, pohara, ratova, uključujući ove zadnje da ne nabrajam, ratove od križarskih ratova, od hrvatsko-ugarsko-bletačkih ratova do ovih najnovijih. Zadarska katedrala izgrađena na temeljima ranokršćanske bazilike u 4. stoljeću. Dio katedralnih stupova kojima se divio i car Konstantin Porfirogenet je iz predkršćanstva. Duboka apsida katedrale tipična je za rano kršćanstvo. U sakristiji katedrale dr. Vežić našao je tragove najstarijeg kršćanskog svetišta. Tu u jednoj taberni, rečeno možda našim rječnikom, dućanu u gostionici, našao je tragove jednog oratorija, prvog svetišta, okupljališta kršćana, sa svim njihovim simbolima, obilježjima. Našao je čak do visine zida, našao je triforu, našao je mozaike. Njegov glavni doprinos je opisivanje matrice, podloge koja je odredila ovu zgradu. Naime, ova zgrada se nalazi između glavnog trga antičkog kolonije, dakle grada sa najvišim statusom u rimsko doba i glavne ulice Dekumanusa. Taj položaj odredio je i smještaj ove velebne bazilike, koja već postoji u kasno antičko ranokršćansko doba. Katedrale nastaju u 12. 13. stoljeću, kada se i Zadarska katedrala proširila prema zapadu. I taj stil 13. vijeka bitno odredio današnji izgled. Ovaj naizmjenični ritam stupovi, pa ovaj svežanj stupova, taj ritam AB, to je svojstven romaničkom stilu 12. 13. stoljeća. U romaničkom stilu su sagrađena i tri portala sa svojim reljefima, svojim kipovima. Knjiga otkriva sloj po sloj u razvoju čitava katedralnog sklopa uz preciznu valorizaciju njihovih najvažnijih spomeničkih dosega, od kojih su neki zaista vanserijski, poput ranokršćanskog katekumeneona, danas sakristije, katedrale. Dočim svi zajedno tvore impresivan graditeljski sklop različitih stilskih oblika, od rimske, ranokršćanske, predromaničke, romaničke, gotičke, barokne, neoklasične i neostilske umjetnosti. Korske klupe su u gotici, oltari iz doba baroka, a zvoni katedrale Svete Stošije u 19. stoljeću dogradio je engleski arhitekt Thomas Jackson. U dalmatinskoj umjetnosti čovjek koji je projektirao mnoge neogotične zgrade u Oxfordu, dakle ne bilo tko. Dakle, ti naši biskupi, naši kler i naše pučanstvo imali ukusa da zove, da angažira, da kupuje nevrijedne umjetnine, pa je svećenik Mladošić nabavio primjerice slike ni više ni manje nego Karpača. Katedrale nam eto svjedoče jedinstvo grada i građana, a to je smisao i ovakvih publikacija. One izražavaju ono nešto što je divno Ljubo Karaman rekao, ponos i urez dalmatinskih gradova jesu dalmatinske katedrale.